Švedska utakmica, lijepi poteza, puno, malo golova, bilo je bolje da je više golova, a ja bih bio osobno sretan da je bilo 1-1. Kako je vama u Hercegovini, evo vas tu, vašoj rodnoj? Ja gdje god dođem, u bilo koji kutak, Bosna i Hercegovina osjeća se kao da sam najjelači iz blata. Recite vam kad se tice kreću? Pa, prije ljeta svakako. Neće biti problema, ne? Pa uvijek problema ima kad nešto radi, samo ko ne radi, nema problema.